Vjerodostojnost medija, izazovi globalizacije i specifičnost regije bila je tema dvodnevne međunarodne konferencije koja je u Sarajevu okupila profesore sa studija novinarstva iz Hrvatske, Srbije, Makedonije i Bosne i Hercegovine. Mnogo iznešenih teza i primjera pokazuju da je stanje u medijima u regiji veoma loše. Najveći problem je politika koja na medije djeluje na globalnoj razini. Nije tajna da politika osigurava poštivanje vrijednosti, poštivanje normi, zakonitost djelovanja, ali je tajna zašto je politika ostala izvan tog univerzalnog djelovanja. Otud se i žrtvuje istina kako bi se ostvarili određeni interesi. Najbolji primjer za to je trenutna izborna kampanja. Interesi vladajuće elite utječu na slobodu medija, pa je ona danas minimalna. Veliki problem današnjice je i loša medijska pismenost, te poluobrazovani novinari, koji najčešće nemaju novinarsko zvanje. Sve učilišta, veleučilišta, visoke škole, instituti, medijske akademije, specijalizirani tečajevi, jako je puno platformi na kojima se danas mogu obrazovati novinari. I ono što je možda najšokantniji podatak u ovoj prezentaciji, ne znam podatke za regiju, ali govorim dakle isključivo na primjeru Hrvatske, 22% je zapošljivost studenata novinarstva. Vlasnicima medija vrlo često ne trebaju obrazovani novinari, jer onda oni zapravo ruše ovo sveto trojstvo, politički subjekti, ekonomski moćnici i vlasnici. Istraživanja pokazuju da su radni uvjeti novinara loši, kako su svakodnevno izloženi političkim pritiscima. Problem je u nepostojanju dovoljno jakih udruženja koja će štititi prava novinara te reagirati na njihovo svakodnevno kršenje. U Bosni i Hercegovini ih je ukupno 6, no njihov utjecaj je neprimjetan. Zakona je mnogo, a ne provode se gotovo nikako.